Dobrodošli u novi video. Danas ću vam pokazati predivno plavo more, plaže i uvale, preko 1000 metara nadmorske visine, planine i vrhove, surove litice i valovita brda, rijetko naseljeno zaleđe i užurbani stari lučki gradovi. Sve je to Istra, najveća zelena oaza sjevernog Jadrana. Istarski poluotok smješten je na Sredozemnom moru, između Tršćanskog i Kvarnerskog zaljeva. 90% Istre sada spada Hrvatskoj. Nakon osamostaljenja Hrvatske i građanskog rata, prije 25 godina ljudi su ovdje morali početi ispočetka. Danas je uz turizam najveća gospodarska grana poljoprivreda. Kvaliteta umjesto kvantitete u vezi sa drevnim nasljeđem i znanjem predaka. Načelo je mnogih obiteljskih tvrtki i to se pokazao kao jako dobar uspjeh. U sjevernoj Istri, u pograničnom području između Hrvatske i Slovenije, smjestila se čičarija. U ovoj osami ljudi žive gotovo isključivo od poljoprivrede. Prije 13 godina Ivan je imao priliku modernizirati tradicionalni obiteljski posao i financijski postaviti na sigurne temelje. Zajedno sa obitelji i roditeljima Ivan je počeo uzgajati istarsko govedo, u narodu zvano boškarin. Drevna pasmina genetski bliska svojim davnim precima, koji su ovdje došli iz istoka u vrijeme seobe naroda. Krajem 1980. boškarini su bili gotovo istrijebljeni osim 112 čistokrvnih životinja. Kako bi spasili izumiranje boškarina na njezinoj uskoj, sada financijski podupiru Agencije za ruralni razvoj Istre i subvencioniraju ga iz EU fondova. Brojka se u međuvremenu ponovno popela na preko 3000 životinja. Dobri 60 danas ih pripada Ivanovom stadu. Ovdje je sve čista, prava priroda, sve je čisto ekološki. Životinje piju izvorsku vodu, zimi jedu travu i sjenu. To je sve, bez ikakvih dodataka. Dobro, u redu, ponekad dobiju malo dodatne hrane, ali to je vrlo rijetko i to sami proizvodimo, dakle klasično, na otvorenom, uzgoj boškarina na način kako su ih hranili naši preci prije nas. Stado se sastoji samo od krava i teladi, osim jednog muškog koji je ovdje zbog oplodnje krava u proljeće. Boškarin se može lako prepoznati po dugim rogovima i tipičnoj boji krzna. Koliko ova stara pasmina raste sporije od goveda visoke profita. Krava je potpuno orosla tek nakon 5 godina. Stado je Ivanovo sredstvo za život. Zarađuje prodajem teladi, i ide dalje na druge proizvođače. Na taj se način njihova populacija povećava i širi i u druge dijelove Hrvatske, primjerice u Liku ili u Slavoniju. Ivanovi pašnjaci udaljeni su od sela oko kilometar. U sredini je farma Ivanove obitelji. Ivanova majka Mirjana ovo ljeto brine o dvoje kasnopridošlica. Teladi su stara 3 i 4 tjedna. Obje su imale početne poteškoće nakon rođenja i sada ih dojilje hrane mlijekom. Svaka životinja ove pasmine je vrlo vrijedna. U prošlosti se boškarin također koristio kao radna životinja u poljima. Daje bogato mlijeko, ali malo. Stoga su nerentabilne kao muzne krave.
Telac se ovako hrani 2 puta dnevno. Uskoro, kada temperature padnu, moći će i dan provesti vani. Ali još je uvijek pretoplo za to. Uostalom, doljima dragocjeni teladi dopušteno je da danju protežu noge na bujnim pašnjacima. Čičarija se nalazi u takozvanoj Bijeloj Istri. Obuhvaća sjeverni dio i planine na istoku poluotoka. Najviši vrh Učka visok je 1400 metara. Danas je regija rijetko naseljena. Mnogi su mladi ljudi posljednjih desetljeća trbuhom za kruhom otišli odavde, često u druge europske zemlje. Ovdje su se ljudi oduvijek bavili stočarstvom. Od početka akcije spašavanja boškarina od izumiranja bilo je da se sve manje priprema meso od boškarina, drugim riječima da se ne ubija životinja samo zbog mesa. Ovo je konoba iz regije gdje se poslužuje tradicionalna jednostavna ruarna kuhinja koja pomaže u tome. Jela poput gulaša od boškarina nisu samo poslastica. Svaki tanjur osigurava potražnju i tako pomaže očuvanju pasmine. Ponovno uvođenje istarskog goveda nije samo zbog dolaska i dobrobiti životinja. U Čičariji je hitno potrebno zadržavanje krajolika. Prije 100 godina u Ivanovom rodnom selu bilo je više od 500 stanovnika, danas ih je svega 40. Ivanovih 5 djece stoga idu u školu u Pazin, mnogo kilometara južnije odavde. Ali cijela šira obitelj, uključujući Ivanu braću i sestre, provode praznike ovdje u Čičariji. Berba i rad na farmi su naravno dio toga. Ako ste sami izvadili krumpir, pomažete susjedu, iz ekonomskih razloga, ali i zbog nedostatka infrastrukture. Jesu li ljudi u Čičariji oduvijek vodili računa o sebi? Uzgajaju dosta povrća za vlastite potrebe, to su krumpir, rajčica, tikvice, grah i ostalo. Neke kulture uzgajaju više od drugih, riječ je o krumpiru, te dio prihoda prodaju i to im donosi financijsku korist. Da će njegova djeca naći budućnost ovdje u domovini, to je Ivanova najveća želja. Na jugoistoku Istre, u zaleđu daleko od turističkih središta, smjestilo se seosko imanje iz 14. stoljeća. 2008. godine slovenski odvjetnik Aleš ovdje je pronašao novi dom za sebe i svoju obitelj. Alešova obitelj sada živi od održavanja koza i proizvodnju vlastitog sira. Na farmi se 2 puta dnevno pomuze oko 250 koza. A mlijeku farma duguje nacionalnu slavu. Što je posebno u toj vrsti sira? Izrada sira podrazumijeva što manji utjecaj na proizvod i na proces proizvodnje. Koza je simbol Istre. Koza nije bez razloga simbol Istre. Emina, koja godinama živi i radi ovdje, proizvodi u sezoni sir. Kumparička sir se proizvodi 7 dana u tjednu. Prvo se nožem izreže sir, tada se uključi sirni zub koji onda reže sir. I kada smo završili sirnu skutu, grijemo 45 minuta i onda ide u kalupe. U konačnici tako nastaje nakrađivani sir. Osim toga, kozje meso, jogurt, razne vrste krem sireva i proizvodi
najnovije tehnologije. I opet originalan onako kao što je bio stoljećima prije. U Alešovoj obitelji nitko dosad nije radio ovakav posao, ni sa kozama, ni sa sirom. Svi su bili novi u tome. Posljednji korak do gotovog sira odvaja se u podrumu za zrelost. Stupanj zrelosti određuje razliku u okusu od aromatičnog do ljutog. Ono što je potrebno je manje milovanja i strpljenja. U šali Istrijani kažu ovako: mi ne volimo puno raditi, tako da radije to prepustimo siru da odradi sam. Hvala na gledanosti, dragi gledatelji. Toliko od iščičarije vezana tema o boškarinu i istarskom kozjem siru. Ukoliko imate još želje pogledati nekih videa iz Istre ili iz Hrvatske, možete to pogledati na našem kanalu. Možete pogledati recimo priču o istarskim maslinama, možete pogledati priču iz Slavonije o najvećem vinogradu u Hrvatskoj, možete pogledati povijest recimo Istre iz doba Austro-Ugarske, možete pogledati akvarijum u Puli, možete pogledati i napuštenu tvornicu u Borovu kod Vukovara. Možete pogledati laganu šetnju uz Opatijskom šetnicom, poznatim Lungomareom. Možda će vas zanimati video kako je nekadašnja vojarna Monumenti danas pretvorena u luksuznu marinu. Pratimo tok građenja. Prošetali smo velikim skloništem u Puli, dobro poznatim Zeroštrase. Ako vas zanima, možete s nama prošetati do samog sjevera Hrvatske. Posjetili smo Novi Vidikovac na Mađerkinom brijegu. Pogled sa vrha svijeta.